na Dubrovnik. Djelatnici prijavno dojavne jedinice hitne pomoći prvi su kontakt sa svima koji biraju broj 194. Znači, javimo se, pitamo adresu, dakle nazovu i koji je njihov problem. Iako oni sami reču svoj problem, meni odmah. Uglavnom, pokušavamo ga riješiti preko telefona. Ako to ne uspijemo, šaljemo timove naše s kojima raspolažemo. Ivan Kolobarić već 30 godina radi na hitnoj pomoći, a 16 kao dispečer. Kaže kako ima težih i lakših dana, no kako je u svemu važno ostati smiren i imati veliko znanje kako bi osoba s druge strane veze dobila svu potrebnu pomoć. Pa moram priznati prezahtjevno, sami liječnici govore da je naš posao teže od njihovog jer mi moramo imati iskustva i znanje, moramo pravovremeno trenirati. Mi radimo trijažu i mi raspoređujemo timove po terenu i mi faktički odlučujemo gdje će koji tim ići. Smjene dispečera su po 12 sati, a u smjeni bude i do 100 poziva. A u slučaju da se treba izaći na teren, uskače jedan od dva tima koja su u Zavodu za hitnu medicinu trenutačno na raspolaganju. Ljet je sigurno povećan opseg posla, recimo sad i turizam se vrati u grad, tako da imamo dosta turista, samim tim veći broj intervencija, a i ljetnim mjesecima možda češće dolazi do nekih zdravstvenih problema, jel, pogotovo ako se ljudi baš ne pridržavaju preporuka. Visoke temperature zraka i nepovoljni vremenski uvjeti čest su razlog slabosti, pogotovo u ljetnim mjesecima, ističe dr. Knezović. Pa imamo, evo, svi smo svjedočili sad jednom toplinskom valu koji dosta dugo traje. Svima je teško, jel, niko baš vrućinu ne podnosi odlično, ali sigurno najteže kroničnim i starijim bolesnicima. Evo, opet upućujem apel ako na preporuke da se ne izlazi baš na sunce tijekom najvećih vrućina, ne znam, od 11 pa do 5, sigurno da bi se mogli izbjeći dosta tih zdravstvenih problema i evo naših intervencija. A po 12 sati u smjeni rade i medicinski timovi. Kažu kako izlasci na teren na ljeto budu iznimno naporni, jer nekad moraju doći do manje dostupnih lokacija, no svemu im je, kažu, najvažnije pomoći osobi u potrebi.